Ja bih sad pročitala jedan tekst koji je moj sin Ivan Paclik napisao kad je bio 3. razred osnovne škole. Kad bih mogao dugo i brzo trčati, trčao bih poput munje cijeli dan. Kad bih mogao, igrao bih nogomet kao moj tata. Kad bih mogao, sve ratove na svijetu bih riješio mirnim putem i djeci koja sada gladuju u pustinji, Africi, Aziji, donio bih svakodnevno po 10 tona raznovrsne hrane. Kad bih samo mogao, postao bih Superman pa bih se borio protiv mafije i zla. Ali ništa od toga se neće ostvariti jer ja to mogu samo u snu i mašti. Hemofilija je bolest karakterizirana smanjenom sposobnošću zgrušavanja krvi. U krvi osoba sa hemofilijom nedostaje ili je snižena aktivnosti jedan od faktora zgrušavanja, što dovodi do čestih krvarenja koja značajno duže traju nego kod zdrave osobe. Dva su osnovna oblika hemofilije. Hemofiliju A, odnosno nedostatak faktora 8, te hemofilija B, kod koje nedostaje faktor 9. Hemofilija spada u skupinu rijetkih bolesti, jer se u prosjeku rađa jedan slučaj sa hemofilijom A na 10.000 poroda, dok je kod hemofilije B to i 3 puta rjeđe. Osobe koje bole od hemofilije imaju pojačani sklonost krvarenju, dakle i produženom i preobilnom krvarenju, nakon traume, nakon operacijskih zahvata, a oni koji imaju teške oblike hemofilije, te oni krvare i spontano, najčešće uz zglobove ili mišiće. Tako da ta opetovana krvarenja uz zglobove uzrokuju kronične promjene i zapravo razvoj invalidnosti. Prije 30 ili 40 godina ta bolest je zadavala oboljelima velike probleme jer je tada terapijske mogućnosti bile vrlo skromne i preparati koji su se davali morali se čuvati duboko zamrznuti. Pacijent je morao dolaziti u veći centar, odnosno u Zagreb, Rijeku ili Split, nije se moglo davati u manjim gradovima i kvaliteta života oboljelih od hemofilije bila značajno lošija. Liječenje akutnog krvarenja u to vrijeme baziralo se na mirovanju koje je ponekad trajalo i mjesecima, zatim na postavljanju leda na mjestu stvaranja hematoma i zapravo dugotrajnom mirovanju. Osobe sa teškim oblikom hemofilije, oni najčešće stradavaju od spontanih krvarenja koje se javljaju u mišiće i u zglobove, a osobe s ostalim tipovima, dakle blagim i umjerenom hemofilijom, oni će krvariti nakon operativnih zahvata ili nakon traume. Mi osobe sa hemofilijom koji smo rođeni dakle, prije 90. i prije 80. godina na neki način se nevoljko i prisjećamo tog vremena prije 90. godina jer je ono zapravo obilježeno mnoštvom patnje, mnoštvom krvarenja, mnoštvom bolova, pa čak i životno ugrožavajućih situacija. Nažalost, neki od naših subolesnika, od naše subraće, evo, nažalost, i izgubili su bitku za život u tom vremenu. Nismo ništa znali, ja sam samo znala od rođaka. Ujak je bio bez nogu, obe noge su mu bile otkinute, meni to bilo prestrašno. Nisam imala pojma šta je hemofilija osim toga. U onoj predškolskoj dobi se ne sjećam previše toga, ali u školskoj se dobi sjećam tih problema sa hemofilijom i oticanjima zglobova, najčešće zglobova, ali u mišićima se znalo desiti povreda. Bilo je konzervativno način liječenja, mirovanjem, hladnim oblogama. Ako je bilo jačih povreda, onda se stavljala langeta ili gips. I sad je bila enigma kako spasiti te zglobove od tih velikih krvarenja. Pa smo im onda zabranili. Nije bilo lopte za njih, nije bilo bicikla, nije bilo dječje igre, nisu išli u vrtić jer ih tad nisu htjeli primiti, ko će paziti na njih. Tako da su odrastali zajedno sami, kuća je bila sva obložena u spužve, jer ako se udare to je odmah trči na šalatu.
dolazili bi u bolnicu s teškim krvarenjima i onda bi se tamo liječili uz teške bolove, dobili smo velike kontrakture zglobova, mišića i tako dalje. Uglavnom, život mojih prvih 27 godina je bio jako težak, uz puno krvarenja i velikih problema. 88. godine moj brat, koji je također bio osoba sa hemofilijom, preminuo je najvjerojatnije od krvarenja u području vrata i to, evo da ironija sudbine bude veća, preminuo je na povratku od liječnika do kuće. I to nakon što je liječnik zapravo rekao da dijete ima upalu krajnike, da od toga niko nije umro. Jednostavno ni liječnici nisu znali, odnosno nisu bili svjesni opasnosti koje hemofilija sa sobom nosi. Općenito tih specifičnosti liječenja s hemofilije. Dok je bio mali, dok smo mu sami bockali, jedan put smo ga 13 puta boli smo ga u glavu, ove ovdje vene, šišali ga na irokezu. Zapravo, od početka smo ih vozili, kako nisu mogli na te sve igre ići, onda smo ih vozili na sviranje, na engleski, na šah, u školu, svaki dan u školu i iz škole. Nisu se mogli družiti s prijateljima jer ne mogu hodati do škole. Do prvog fakulteta prve godine. A u bolnicu sam ja njih u 10 godina odvezla oko 2000 puta. A zaprimljeni su bili službeno na boravak u bolnici 670 puta u 10 godina. Stavili smo ga pod neko stakleno zvono jer ne znajući šta je hemofilija, u biti se nije normalno razvijao. Došlo je do toga da je Ivan išao i do radnog terapeuta i defektologa, na svakakve moguće terapije, jer u principu smo ga tek s 2 godine pustili iz ruku, prvi put. Bolesnici bi za svaku dozu lijeka, a to su u početku bili krioprecipitat i nepročišćeni koncentrat faktora 8, odnosno 9, trebali primati isključivo u bolnici. Znači, nije bilo kućnog liječenja, nije bilo profilakse i ono što je bilo najteže, lijekova nije bilo dovoljno. Liječenje prije 90. godina zapravo, ako to možemo tako slikovito reći, je zapravo bio jedan svojevrsni vatrogasni pristup, odnosno hemofiliju se liječilo, krvarenje se zaustavljalo u onom trenutku kad su ona već počela i kad su se zapravo već razbuktala, kad su ta koljena bila oteklina, kad su bile ogromne otekline, kad su ta koljena izgledala kao baloni na neki način. Išlo se u bolnice zapravo u situaciji kada su bolovi već bili toliki da se to više nije moglo izdržati, a onda i kad bi se došlo u bolnicu, zapravo često puta se znalo dogoditi da nije bilo i tada dostupnih lijekova. Mi smo tada primali taj takozvani krioprecipitat koji je u tom vremenu zapravo dolazio na kapaljku. S obzirom da su lijekovi bili dostupni samo u bolničkim uvjetima, prvi uspjeh nam je bio da smo 1996. godine dobili rješenje od Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje da smijemo lijek iznositi iz bolnice i upotrebljavati u kućnim uvjetima. To je bio recimo veliki korak za nas sve jer se taj lijek isključivo uzima u bolničkim uvjetima. Krvarenja se mogu dogoditi i u druge dijelove tijela, mišiće, meka tkiva, a najopasnije su krvarenja koja zahvaćaju određene organske sustave, posebice krvarenja probavnog i respiratornog sustava, te krvarenja u području glave i vrata. Ipak, krvarenja se u današnjem vremenu i sa dostupnošću kvalitetnih lijekova ne bi trebalo često događati, a cilj je da se ne događaju uopće. Skrb o hemofiliji se značajno promijenila recimo unatrag nekoliko godina. Dakle, sada smo uspjeli postići ono što je dugotrajno bio cilj, a to je da bolesnici nemaju niti jedno krvarenje tijekom godine. I zaista vidimo da između naših osoba u hemofiliji u Hrvatskoj ima velik broj onih koji nemaju uopće krvarenja. No, međutim, kako su odrastali, pojavio se i bolji lijek, savršeniji. Tako da je nekako bilo lakše, u ratu smo onda ga dobili doma i to je bio spas da se dobije lijek na vrijeme, jer tako se je spasilo to veliko i dugotrajno krvarenje uz zglobove. Onda su oni počeli donekle živjeti normalno, mada smo i mi kao roditelji nastojali da oni ne budu obilježeni
kao ono djeca da ništa ne smiju i ne mogu. Danas rijetko ko ne zna sam sebi primijeniti lijek, a naravno time je bilo omogućeno i sljedeći napredak, a to je profilaktičko liječenje. Kako je odrasta Ivan, tako je postavalo sve lakše jer prohoda je, protrča je, kad je tek protrča onda bi zabacio glavu nazad, zatvorio oči i jurija, to nam je bilo ono nešto što smo mislili da će biti nemoguće. Na svu sreću, u zadnjih 30 godina, taman tako od kad postoji naše društvo, Hrvatsko društvo hemofiličara, došlo je do velikog napretka u liječenju hemofilije, pa danas hemofiličari dobivaju faktor u svojim ljekarnama, mogu adekvatno sami sebi davati faktor i zapravo mogu živjeti skoro normalan život koji su i druga populacija koja nema tu bolest. Osobe s hemofilijom u Hrvatskoj danas su u pravilu na kućnoj terapiji, odnosno imaju doma u hladnjaku lijek koji im je potreban te ga u slučaju potrebe mogu intravenozno primijeniti istog trenutka i zaustaviti krvarenje. Zlatni standard je takozvana profilaksa, odnosno primjena faktora koji pojedinoj osobi nedostaje i to svakih nekoliko dana, neovisno o činjenici postoji li neko krvarenje ili ne. Time se nedostatak kojega osoba ima nadomjesti. Uspostavi se funkcionalna kaskada zgrušavanja, te se krvarenja ne bi trebala uopće događati. Ali onda je došlo do drugog problema. Jednostavno potrebno je educirati bilo i roditelje djece i same pacijente kako se priprema, kako se uzima lijek. I tada smo krenuli u lagane edukacije. Ono što je važno iz našeg sestrinskog aspekta, zapravo mi smo, ajmo reći u jednu ruku tu ključne, zapravo je naša funkcija edukacija, znači te cijele obitelji, odnosno edukacija samog roditelja djeteta oboljelog od hemofilije i naravno što brže uključivanje i samog djeteta zapravo za što brže i bolje nekako saživi sa svojom bolešću. Sestrinska skrb za oboljele od hemofilije uglavnom se temelji na edukaciji oboljelih kao i članova njihovih obitelji. No međutim ne smije se zaboraviti da je sestrinska skrb puno više od same edukacije, pogotovo kada govorimo o oboljelom u hospitalnim uvjetima. Glavni izazov za cijelu obitelj je zapravo naučiti, odnosno samo zbrinjavanje, odnosno naučiti samostalno primjenjivati terapiju za hemofiliju koja je naravno u ovom trenutku venska i naravno što prije i bolje opskrbiti i naučiti samog roditelja i dijete da se sami apliciraju lijek i da ta kućna terapija počinje funkcionirati nekako normalno i da to mogu početi davati u kućnim uvjetima. Kada danas govorimo o edukaciji oboljelih i zapravo i skrbi i samoj skrbi za oboljele od hemofilije, govorimo o poboljšanju kvalitete života, a ne zapravo o liječenju akutnog krvarenja kako je to sve do sada bilo. I od izuzetne važnosti da ih mi zapravo potičemo da su to djeca koja zapravo moraju odrastati i moraju odrastati zapravo koji svi njihovi vršnjaci, odnosno djeca njihove dobi, jer imamo dosta slučajeva zapravo da roditelji ograničavaju, znači vlastitu djecu, zapravo ograničavaju nekakvu tu uključenost u sve one aktivnosti, zapravo ograničavanjem nekakvog normalnog razvoja djeteta, a u konačnosti zapravo i razvoja same mašte djece. Bio je jako živo dite i dan danas je i mislili smo da se nikad neće moći razvijati kao i ostali, ali evo, ubrzo smo došli do toga da Ivan trenira tenis, svira klavir, ide u glazbenu školu i živi život punim plućima. Društvo hemofiličara Hrvatske osnovano je 1992. godine, dakle iz jedne prijeke potrebe, dakle borbe za vlastitu egzistenciju. 1992. godine je došla inicijativa za osnivanje Društva hemofiličara Hrvatske i na osnivačkoj skupštini 15.6. osnovali smo udrugu koja je registrirana 25.6. i tada smo počeli na tom sastanku, na toj osnivačkoj skupštini. Doktorica Silva Zupančić-Šalek je rekla: dragi moji, ako želite išta promijeniti u svom životu, morate se potruditi za sebe i za lijekove i za edukaciju i za sve ono što vam je potrebno za budući život. Ja bih zapravo željela ovdje reći da međusobna suradnja društva koje je osnovano ubrzo nakon što sam ja krenula u Centar za hemofiliju,
zapravo znači veliku prekretnicu. Zajedničkim naporima i zajedničkim sastancima sa upravom bolnice, sa Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje postigli smo da postajemo prepoznatljivi. Dakle, udruga sigurno pomaže i o podizanju svijesti o ovoj bolesti u općoj populaciji, također komunicira i sa osiguravajućim kućama, tako da i u tom pogledu sigurno da udruga ima učinak u poboljšanju liječenja bolesnika s hemofilijom. Mi u Hrvatskoj zapravo imamo sreću da imamo izvrsnu liječničku potporu. Naši liječnici, dakle i pedijatrijski i adultni, su zapravo sam vrh svjetske hematološke znanosti, tako da zapravo sva znanja koja danas postoje u svijetu su i nama evo preko naših nadležnih ordinarijusa dostupna. A budući da imamo evo izvrsnu podršku i od strane državnih institucija, dakle pa je omogućeno da mi danas imamo sve terapije koje primjerice postoje u Londonu ili New Yorku, mi možemo reći da smo u tom aspektu zapravo jako dobro opskrbljeni. Društvo hemofiličara Hrvatske je zapravo jedan dobar partner u cjelokupnom procesu liječenja oboljelih i dobar primjer kako udruge pacijenata moraju biti sjedinjene i skupa sa liječnicima i sa zdravstvenim osiguranjem djelovati kontinuirano za boljitak oboljelih. Društvo hemofiličara Hrvatske redovito provodi istraživanje kvalitete života kojima se može detektirati i oni problemi koji možda nisu na prvi pogled evidentni i nisu toliko poznati. Tako da na temelju tih istraživanja zapravo postajemo svjesni na čemu još dodatno trebamo raditi. Jedan od najvećih projekata društva hemofiličara je ljetni kamp na kojem imamo različite edukacije kroz različite radionice, različita predavanja, jedan zapravo vrlo multidisciplinaran pristup liječenju hemofilije i tamo zapravo rješavamo jedan veliki broj problema. I tamo su zapravo na jednom mjestu okupljeni svi uključeni dakle, u skrb o osobama s hemofilijom, od državnih institucija, naših liječnika, medicinskih sestara koji su nam izrazito bitne, fizioterapeuta, ortopeda, do svih ostalih zapravo psihologa, socijalnih radnika. Dakle, jedan vrlo multidisciplinaran pristup skrbi o hemofiliji i zapravo tek kad se na jednom mjestu dakle, okupe svi sudionici procesa skrbi o hemofiliji, zapravo se problemi rješavaju na pravi način. I kad se sjetite prvog ljetnog kampa, onda ćete vidjeti s koliko emocija, s koliko entuzijazma su sestre, medicinske, liječnici, a i sami bolesnici sudjelovali u tim aktivnostima. Kamp i to, on sam kaže, ubit ću se ako ove godine ne bude kamp. Da, grozno mi je kad ne bude kamp naprijed, kad je ovo bila korona, meni je to bilo grozno i jedva čekam to cijelu godinu, čeka i sad se napokon načeka i jedva čekam sad ode na tobogane u Tuheljski i opet se javi svojim kolegama hemofiličara. Da, on se osjeća kao da je tamo jedan od svojih, jedan među svojima i to nama kao obitelji znači cijelu godinu se to čeka. A brojna istraživanja diljem svijeta nastoji iznaći i trajniji model liječenja hemofilije takozvanom genskom terapijom. Ono što je bitno reći da mi sad slavimo 30 godina društva hemofiličara Hrvatske. A budući da medicina napreduje, mi već na horizontu imamo i nove lijekove, pa i gensku terapiju, pa se ja nadam da će za 40 godina onaj koji bude sjedio ovdje mjesto mene i dao izjavu moći reći da je hemofilija blizu izlječenja ili da je već genskom terapijom izliječena. Dolazi nam genska terapija koja će pokušati izliječiti hemofiliju, dakle da bolesnici uopće više neće trebati primjenjivati profilaksu, a oni koji primjenjuju profilaksu da se ona primjenjuje na način da bude što jednostavnija i što bezbolnija za osobe s hemofilijom. Kako vidim budućnost? Budućnost vidim svjetlo. Hemofilija je bolest koja će biti izliječena
i to je najvažnija stvar za sve obitelji koje imaju bolesnike, koji imaju svoje članove, koji su prošli fazu prepoznavanja bolesti, upoznavanja s bolešću, liječenja i života sa bolešću. Znači, vjerujem u uspjeh i vjerujem u izlječenje. Mogu istaknuti jedan savjet koji se meni u obitelji i sam pojavi, da kćerku savjetujem da previše ne strepi nad djetetom u smislu da ga ograničava u njegovom fizičkoj aktivnosti, osim naravno u riskantnim situacijama, ali da i pošto je pokriven sa tom terapijom, da ga može uključiti u neki vodeni sport u smislu plivanja ili individualni sport koji nije fizički kontaktan. Moje dijete se osjeća kao član jedne šire obitelji i ja se od srca stvarno svima zahvaljujem. Evo sad nekako za kraj bih željela pozdraviti sve nove roditelje i sve one koji će se danas sutra naći u toj situaciji. Neka znaju da smo mi obavili teži dio puta do sada u ovih 40 godina i da ta djeca trpe posljedice velikih krvarenja, imaju oštećenje zglobova, a da njihova djeca, zahvaljujući novom lijeku, zahvaljujući novim dostignućima, njihova djeca sada se mogu reći da čak ni nemaju tu bolest, jer mogu igrat se, mogu normalno ići u školu, u vrtić, sve, i čestitam stručnjacima na lijekovima, čestitam svim doktorima, svim sestrama koji dalje rade na boljitku da ta djeca hemofiličari žive što bolje, što ljepše i što bezbolnije. Zapravo bi mogao reći da je naš cilj da skrb o hemofiliji u Hrvatskoj dođe do te razine da društvo hemofiličara postane nepotrebno.